Dobar dan, poštovani gledatelji, dobro nam došli u Impuls razvoja. Ovoga puta bavimo se projektima koji su sredstva za svoju realizaciju dobili ili iz europskih fondova ili onih državnih, a ugovore za 35 projekata vrijednih 124 milijuna kuna donio je u naš grad resorni ministar regionalnog razvoja i europskih fondova. Predstavit ćemo vam naravno samo neke od projekata koji su dobili sredstva ovom prigodom, pa vas pozivamo da ostanete s nama. Centar za nestalu i zlostavljanu djecu Osijek, ugostiteljsko-turistička škola te centar Klasije samo su neke od udruga, odnosno ustanova, odnosno škola koje su dobile sredstva koje ćemo vam predstaviti na samome početku, a idemo saznati za što je novac dobilo Klasije. Jedan od projekata koji je dobio novce zahvaljujući dolasku ministra, ali naravno šalu na stranu, zahvaljujući dobrom projektu koji je napravljen, jest i onaj Centar za nestalu i zlostavljanu djecu iz Osijeka. Bio je to naravno povod da dođemo i do njih, saznati kakav je projekt, o čemu je riječ, jer kada vam neko kaže 11 milijuna kuna, onda znate da je u pitanju nešto veliko. Gospodine Ramljak, Legosi u centru naziv je ovoga projekta. No, ajmo se mi za početak malo vratiti unatrag do neke 2014. godine, kada ste u stvari započeli jedan puno skromniji, kada su financije u pitanju, projekt istog naziva Legosi u centru. Pa da, od 2014. godine u stvari na natječaj tada Ministarstva za demografiju, socijalne politike i mlade je bio raspisan za pružanje socijalne usluge poludnevnog boravka za djecu sa problemom u ponašanju i u partnerstvu sa Domom za odgoj djece i mladeži iz Osijeka i Centrom za socijalnu skrb pokrenuli smo izvan institucionalni oblik smještaja u stvari djece sa problemom u ponašanju, pružanje usluga, znači poludnevnog boravka, i na taj način kako bi prevenirali smještaj, institucionalni smještaj u Domu za odgoj djece i mladeži, i krenuli smo s tim. To je bio neki, ajmo reći, pilot projekt, prva faza u stvari. Krenuli smo 2014. godine sa 12 korisnika. Nekoliko godina kasnije, 6 godina kasnije, s obzirom na izvrsne rezultate koje su pokazali kroz tretman ta djeca i napredak, evo sada govorimo o tome da imamo uključeno 76 korisnika u 5 slavonskih županija, znači u Osječko-baranjskoj, u Virovitičko-podravskoj, Požeško-slavonskoj, Vukovarsko-srijemskoj, Brodsko-posavskoj, znači govorimo zaista o jednom uspješnoj, ajmo tako reći, priči. I evo, ovaj novi dio, novi projekat, novi veliki korak, u stvari kruna tog dosadašnjeg rada, to je Legosi centar mjesto za nas, je nešto što, evo, mogu reći bez neke lažne skromnosti, zaista Centar za nestalu i zlostavljanu djecu kroz ovih 15 godina rade zaslužio, a to je u stvari da nekako ima opet neko svoje mjesto pod suncem, odnosno neku svoju kućicu. Što bi se reklo, prerasli ste ove postojeće prostore, iako, kao što ste rekli, imate i ove izdvojene centre po čitavoj Slavoniji. Sad kad bismo se vraćali svih ovih 15 godina unatrag, trebalo bi nam jako puno vremena da pređemo sve što je centar radio, ali je evidentno da ste jako, jako puno toga napravili i da objekt, koliko god, evo sad znači i naši gledatelji, se može činiti velikim, doista neće zjapiti prazan. Pa neće, evo, mi kao organizacija civilnog društva imamo stalno zaposleno 21 osobu, stručni suradnici, to su najviše iz područja psihologije, socijalne pedagogije, socijalnog rada, ekonomije, kriminalistike, prema tome to je zaista jedan veliki broj za jednu organizaciju civilnog društva i da, mi jesmo prerasli naše prostore odavno već, ali evo, čekali smo tu priliku jer smatram da su u stvari evropski fondovi neki pogon i motor za rast i razvoj, čekali smo priliku, uložili smo nešto svojih sredstava kako bi kupili zemlju, u stvari kako bi kupili mjesto i kako bi ishodili građevinsku dozvolu, i evo, zahvaljujući tom natječaju kroz evropske strukturne fondove, investicijske fondove, uspjeli smo evo u petak 19. lipnja potpisati u stvari sporazum o financiranju. Projekt je vrijedan 10 miliona i 900
tisuća kuna, jednostavno i to nam je onako, uspjeli smo da svi prostori budu popunjeni korisnika, naravno da imamo sasvim dovoljno i na čekanju čak, naravno jednostavno to će biti nekako najmoderniji prostor za djecu, mlade, uopće ja mislim u Hrvatskoj sada kada se izgradi. Koliko god lijepo zvuči ovakva vijest i činjenica da se vi širite, u stvari nam to govori i nešto loše o našem društvu, da ima potrebe za radom, da ima djece koja trebaju ovakav oblik skrbi. Pa ja bi to sagledao na jedan drugi način, moram priznati. Mislim da je pitanje zlostavljanja, zanemarivanje djece prisutno oduvijek. Ono što je ovo dobar pokazatelj u stvari da smo se mi kao društvo malo trgnuli, probudili i vidjeli u stvari da su djeca naša budućnost i ako želimo da mi imamo sigurniju i kvalitetniju budućnost da se trebamo okrenuti prema djeci i našim najmlađima kako bi njima osigurali neke dostojanstvene, sretne i bolje uvjete za život. I u stvari ja mislim da kao društvo, kao nacija, ako se brinemo za djecu onda možemo reći u stvari da smo napravili taj neki veliki iskorak. Ovo je, moram reći, u stvari bilo dosta sramotno što nismo imali više ovakvih, što nemamo još ovakvih centara u svakoj županiji gdje može raditi stručnici, gdje se može pružati pomoć u stvari djeci, roditeljima, mladima, radi njihovog u stvari ponajprije nekog mentalnog zdravlja, a onda kasnije i svih ostalih okolnosti kojima djeca odrastaju. Prema tome, ja bih rekao da je ovo u stvari izvrsna prilika za rast i razvoj, to se pokazalo, pogotovo u jednoj Slavoniji gdje vrlo često čujemo da se ne može, da je teško, da je ovo, ja bih rekao da to nije istina, da se može, da treba pokazati, treba raditi, treba zaista puno raditi, ali mislim se može puno toga napraviti. Prilike ima, izazova ima, ali ja smatram da ako ima, naravno, ako imate dobar duh i dobru ekipu pored sebe, mislim da je u stvari to najbitnije, dobar tim ljudi koji će zajedno s vama rast i razvijati se, da je doći do ovakvih rezultata. A pokazalo se u bezbroj primjera i situacija da djeca puno bolje reagiraju kada je u pitanju van institucionalna skrb nego kada su u instituciji. Pa kad bi sagledali u stvari da mi odrasli jesmo neka okolnost u stvari s kojoj se ta djeca razvijaju, iako obitelj, primarna obitelj u stvari nije neka najsretnija, najugodnija okolnost za tu djecu, onda se mi trebamo pobrinuti u stvari koje radimo s tom djecom da postanemo ta bolja okolnost, jer dijete u stvari se razvija i ponaša u sklopu nekih okolnosti u kojima se nalazi. Mi evo često govorimo u stvari ovdje da ta djeca nemaju probleme u ponašanju, nego da jednostavno oni se ponašaju najbolje kako znaju, jer su u problemu najčešće u obitelji, a onda u stvari mi pokušamo neka biti bolja okolnost, neka sretnija i bolje neko mjesto u stvari da ta djeca dođu kod nas, što se u stvari naravno očituje i vidi po našim rezultatima i uopće po toj djeci, njihovim uspjesima i u školi i kod kuće i u odnosu sa vršnjacima i sa roditeljima. Dobro, idemo se okrenuti objektu. Recite nam uvodno nešto o njemu, koliki će biti, što ste sve zamislili, što će se sadržavati. Pa evo, sam objekat je u stvari na neto površinu stvari nekih 700 kvadrata i ono što je u stvari bitno, pokušali smo zaista staviti na papir sve što radimo i onda smo vidjeli da smo malo otišli predaleko jer bi nam trebala dvostruko i trostruko veća zgrada, pa smo onda bili pokušali biti skromni u mogućnostima i u stvari i veličini prostora, ali ono što je da bitno naglasiti da u stvari centar jako puno toga radi i radi jedino u Republici Hrvatskoj, znači ne samo vezano za Slavoniju i za Osijek. Centar za sigurni internet koji pokriva u stvari svu djecu koja su na internetu, naše preventivne aktivnosti, helpline i hotline, u stvari nam je jedan od glavnih stupova nositelja, u stvari centar s čime se bavimo i u stvari tu će biti isto dosta prostora kako bi imali kvalitetnije, bolje uvjete, multimedijalnu jednu prostoriju gdje možemo snimati različite klipove, različite videe, u stvari približiti se kroz tehnologiju, za tehnologiju prema djeci kako bi je sigurnije koristili. Nacionalni, odnosno europski harmonizirani telefon za nestalu djecu 116000 također zahtjeva neke svoje prostore, neke svoje u stvari mjesto gdje mogu naše kolegice i kolege u stvari koji se javljaju na tu liniju pružati tu podršku i prvu neku psihološku pomoć i djeci i roditeljima i svim ostalima koji nazovu kada su u potrebi u stvari da se jave da nazovu takav telefon. Ono što je najbitnije, to su poludnevni boravak, znači jedna zaista kvalitetne nove prostorije sa pristupom
domu za invalide, znači na sanitarnim čvorovima, sa liftom, sa dnevnim boravkom velikim, sa velikim dvorištem koje je u stvari neophodno za naše korisnike koji dolaze tu da se osjećaju zaista ugodno i ajmo reći tako kao da su u nekoj malo boljem okruženju, u nekoj boljoj kući da imaju sve ono što možda nemaju tamo odakle dolaze. Savjetovalište, znači zaista prostor za savjetovalište za djecu, mlade obitelj, jer u stvari trebamo puno više raditi, mi se zalažemo da se puno više radi sa roditeljima, jer mislim da je to ključno, u stvari uključiti roditelje u savjetovalište, u tretmane, u različite radionice, u predavanja, jer roditeljstvo ne slijedi pravila, roditeljstvo je u stvari fluidno i mi odrasli se, odnosno roditelji se trebaju u stvari uhvatiti u koštac s time da nisu baš uvijek u pravu i da je nekad izazov biti roditelj, ali se treba znatno nositi s time. Mislim da je tu pomoć stručnjaka neophodna i mislim da u stvari savjetovalište je u stvari idealna stvar. Prema tome, evo, tu imamo ogromne prostorije za savjetovalište. Ono što smo se odnosno nekako pozicionirali zadnjih 14 godina je u stvari edukacija. Postali smo jedan, ajmo reći, hub znanja za različite stvari koje radimo i jako puno edukacija koje održimo, stručnih edukacija, smo vidjeli da sve više i više ima potrebe od strane stručnjaka za našim edukacijama, tako da evo, imamo dvoranu jednu za edukaciju, koja ja vjerujem da će biti dobro iskorištena. I ono što najbitnije, imamo jednu manju sportsku dvoranu za naše korisnike, tako da mislim da trebamo iskombinirati ne samo rad na učenju, psihosocijalni rad, nego neke i fizičke aktivnosti. Zdravom tijelu. Zdrav duh, tako je, da. I napravili smo jednu kuhinju, jer u stvari nisu samo, trebamo sa djecom raditi i one neke životne vještine. Mislim da s tom djecom trebamo im pripremati da život im neće servirati uvijek na tacni gotovu hranu, gotovo, nego trebaju se nekad i naučiti kako doći do toga da stvari imaju taj obrok i kako se mogu snaći danas, sutra i kad postanu samostalni, u stvari nekako te životne vještine ih pripremaju za samostalnost. S jednim dvorištem, sa sjenicama, sa roštiljem, sa svime što nekako želimo zaista biti neko toplo i ugodno mjesto u stvari za sve oni koji će doći, za svu tu djecu, za sve naše korisnike, za građane grada Osijeka, županije i svima onim ostalima u stvari kojima su naše usluge potrebne. I nekako, evo, rekao sam na početku, to je kruna našeg 15-godišnjeg grada. Osijek, grad, zaslužuje ovako mjesto, zaslužuje da na jednom mjestu ima toliki broj stručnjaka, županija zaslužuje tako mjesto, pa ja mislim i ostala djeca iz Hrvatske, jer kažem, pružamo pomoć i kroz internet i kroz kada su djeca u pitanju, kada su u riziku, kada su nestalo. Prema tome, evo, ja vjerujem da ćemo sa ovim jako puno napraviti i u stvari ono što je najbitnije, malo podići taj slavonski duh i malo pokrenuti taj slavonski mentalitet da je moguće, da se može i da u stvari ovo je prekrasno mjesto za život i s ovim ćemo samo još ga više uljepšati. Pokazali ste i dokazali kroz ovih 15-ak godina da se i u skromnim uvjetima može jako puno postići. Koliko će vam pomoći dodatno, osim u onom nekakvom adrenalinskom i elanskom smislu, i novi adekvatni prostori? Pa mislim da je skromnost i ovi prostori koji jesu zaista u najmu smo od grada Osijeka i zaista se pokazali odličnim, dostupni su i sve, ali nekako kad imate svoje drugačije, to možete i puno raditi, ulagati više u te prostore. Naravno da je u stvari ambijent i prostor vrlo bitan. Drugačije je kad djeca imaju dvorište, kad imaju neko svoje mjesto gdje mogu doći s biciklima, gdje se može ostaviti, gdje ima mjesta za parking, gdje jednostavno ljudi imaju puno više nekih malih zasebnih prostorija gdje je ugodnije raditi sa individualnim korisnikom. Prema tome, to su sve neke male, ajmo tako reći, male sitnice u stvari koje život znače, pogotovo kada radite sa ljudima, pogotovo kada radite sa djecom, onda želite što više tih malih nekih trenutaka kad sjedite s tim djetetom jedan na jedan na razgovor i kada radite taj neki individualni rad, gdje imate neki prostor koji je malo onako izoliraniji od drugih, gdje možete onda razgovarati, raditi i sa djetetom i sa roditeljem, a opet s druge strane, kada se družimo svi zajedno, kada se zabavljamo, da imamo onda mjesto i prostore i dvorište i sve, tako da pokušali smo sve to osmisliti, sve to napraviti i evo zaista u suradnji sa gospodinom Šterom iz tvrtke Arkedam, koji je bio arhitekt idejni i u stvari neki začetnik cijelog nacrta dizajna, mislim da smo pogodili sve stavke koje su nama trebali i prilagodili su taj prostor. To je, površina je samog placa neki 900 kvadrata. Puno pitaju, pa dobro, zašto Višnjevac? Pa bitno je da je Višnjevac dostupan tramvajskom prugom,
To je mjesto gdje dosta naših djelatnika živi u Višnjevcu, a u ostalom od centra grada do naše zgrade ima nekih 10 minuta vožen tramvajem, što mislim da zaista nije neki problem, a s druge strane malo izdvojen, pa ćemo imati neki malo i svoj mir. Da. Ambicija vam ne nedostaje, projekt je velik, do sad ste znači odradili sve one predradnje potrebne, kao što smo rekli i u samome uvodu, novac je osiguran, što dalje? Pa evo, sve imamo u načelu, da, krenuli smo s time da smo kupili nekretninu, da smo ishodovali građevinsku dozvolu, znači to je spremno, potpisali smo ugovor sad u petak i čekamo evo sada prve korake vezane za nabavu, vezano za pokretanje toga svega i odabir najpovoljnijeg, odnosno najboljeg izvođača radova i krećemo s time. Rok nam je da to sve završimo, znači u idućih 18 mjeseci, što smatramo da imamo dovoljno vremena nakon nas vrijeme posluži situacija sa nekim novim izazovima, ali mislim da će to biti u redu. I to je to, ja vjerujem da ćemo znači do 2022. godine znači biti u novim prostorima i sa nekim još većim elanom i još većim žarom stvari krenuti raditi ono što treba. Ono što zaista bi pozvao i kroz ovaj put i Osječko-baranjsku županiju i grad Osijek da se više s nama sjednu kao punopravni partneri, da se uključe u rad, jer ja mislim da dobiti ovakav jedan prostor, imati ovakav broj stručnjaka je velika stvar. Mislim da ni oni se dovoljno ne hvale u stvari sa ovakvom organizacijom koju imaju, više smo prepoznati vani, u ostatku Hrvatske i u ostatku Europske unije, a najmanje kod nas. Gospodine Ramljak, hvala vam lijepa na razgovoru i naravno puno uspjeha i ono nešto malo sreće potrebne da se sve što ste planirali i realizira. Pa evo što, ako ne bude sreće, to ćemo nadomjestiti napornim radom. Hvala vam lijepo i hvala. Ugostiteljsko-turistička škola Osijek za svoj centar kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva dobila je sredstva iz dva fonda. Riječ je o europskim fondovima, no novac je stigao preko Ministarstva regionalnog razvoja i europskih fondova, riječ je o 24 milijuna kuna, a 71 milijun kuna preko Ministarstva turizma. Ja sam danas ponosan ravnatelj sa ovim potpisivanjem ugovora. Na ovome smo radili dvije godine vrijedno i naporno, tako da je došao i taj dan koji je vrlo važan za školu. Sredstva koja su planirana kroz ovaj projekt, on će se koristiti za unapređenje strukovnog obrazovanja, zašto ima puno prostora, znači tu će se stvoriti kvalitetni uvjeti kako u opremi, tako i u naobrazbi kadrova, kako redovnih učenika, tako i odraslih, kroz kvalifikacije, prekvalifikacije sa edukacijom nastavnika, mentora, poduzetnika, svi će imati tu prostora. Ova realizacija je išla kroz zapravo u protekle tri godine gdje smo najprije stekli status škole centra kompetentnosti, što nije bio baš mali posao. Škola ima 65-godišnju tradiciju, poznata je po proizvodnji, kako kažemo, dobrih kadrova, ona je prepoznata kako u županiji, regiji, tako i u Hrvatskoj, pa mogu reći, nažalost, i van Hrvatske, gdje naša djeca sve završavaju. Cilj ovog projekta je da škola, naravno da se u strukovnom dijelu i po pitanju opreme stvore bolji uvjeti i da škola jednog dana preraste u jednu kulinarsku akademiju. To bi bio pravi cilj i vjerujem sa energijom, mladošću, škole i svim onim da to možemo postići. Ukupno više od 90 milijuna ste dobili. Čuli smo i ovdje u nekoliko navrata, hoćete stići do 2023. potrošiti sve? Pa moram reći da će to biti poprilično zahtjevno potrošiti, ali sad cijeli taj novac on je već planiran unaprijed kroz različite aktivnosti, tako da ne sumnjam u to da nećemo potrošiti, ali sam siguran da ćemo to potrošiti na jedan dobar način gdje će ostati za buduće generacije naravno mogućnosti da se školuje na jednoj visokoj razini. Cilj je da mi ovu aktivnost regionalnog centra proslijedimo i dalje, bez obzira ako za tri godine ne budemo imenovani od strane ministarstva, da mi sa svojim aktivnošćima i sa svojom održivošću možemo nastaviti daljnju aktivnost.
kažem, 2,5 godine rada, razmišljanja, planiranja, što naprijed, kako opravdati sva ova sredstva koja su bila predviđena nama, i došli smo, evo, na neki način do ovog trenutka da potpišemo ugovor. Što je to što mi zapravo želimo raditi? Pa kao što ste čuli, tu je ta reforma strukovnog obrazovanja. Znači, mi smo jedan od 6 centara na području Republike Hrvatske i zajedno krećemo u ono što čekamo već dugi niz godina, a to je da nešto promijenimo u mislima ljudi, što je to strukovno obrazovanje. Da ne bude ono, ako ne budeš učio, upisat će se za neko lošije zanimanje, recimo to tako, znači da ljudi shvate da to strukovno obrazovanje ima budućnost i da ima nade. Ono što smo mi predvidjeli kao najbitniji dio, to su novi programi rada, novi kurikulum i novi standardi zanimanja, novi standardi kvalifikacije. Postojeći plani i programi su zastarjeli i ne odgovaraju potrebama tržišta rada, odnosno poslodavaca. I tu nailazimo na veliki problem. Znači, mi moramo sada u ovom trenutku promijeniti iz korijena sve ono što radimo u školi, odnosno prema onim starim programima. Mi produciramo dobar kadar, ali djeca sve više i više osjećaju neki zamor i zasićenje onoga što rade. Znači, treba im nešto moderno, treba im nešto novo. Kroz ovaj centar ne samo učenici, nego i odrasli polaznici, polaznici sa određenim fizičkim i mentalnim poteškoćama naći će svoje mjesto i moći će se osposobiti, prekvalificirati, educirati za neke od zanimanja iz sektora turizma i ugostiteljstva. Znači, tu će biti i kuhara, i konobara, i slastičar različitih oblika, znači kuhar, nutricionist, slastičar koji će pripremati slastice posebno za našu regiju, konobar, odnosno pivski somelijer kao jedno od onako meni atraktivnijih novih zanimanja koje ćemo ponuditi u našem centru. Tako da bit će jako puno toga. Ono što nam je naglasak je ta promocija centra kompetentnosti i našeg rada, gdje ćemo mi svake godine organizirati i sajmove, znači u sklopu našega centra, koji će opet imati za cilj promovirati sve ono što mi radimo u našem centru kompetentnosti. Tako da u sljedeće 4 godine, što bi se reklo, iskakat ćemo iz paštete, dat ćemo sve od sebe da opravdamo ova sredstva i da privučemo ljude, učenike, roditelje, da se dođu, da se informiraju naš centar, da vide ono što mi nudimo kroz naš rad. Pa radi se o maksimalnom iznosu sredstava od 15 milijuna kuna. Napisali smo projekt Zaslužujemo najbolje, vođeni onim što zaista naša djeca, a naravno i svi drugi ljudi zaslužuju. Riječ je o infrastrukturnom projektu, kao što znate. Gradit ćemo, adaptirat ćemo i poboljšati uvjete života naše djeci na 7 lokacija, od toga je 5 novih lokacija. Kakav je plan, hoće li ova sredstva biti dostatna za to što ste planirali ili ćete morati još negdje? Pa, kada smo ga pisali, bila su dostatna. Hoće li cijena rada narasti, to mi zaista ne znamo. Cijena svega što nam treba za taj projekt, a zaista treba svašta s obzirom da rušimo, zidamo, adaptiramo, namještamo. Prvo, ja nisam te struke i dakle, mi radimo ovaj posao kojim se bavimo, brinemo o djeci. Nadamo se da će biti dovoljno. Veliku pomoć smo imali regionalne razvojne agencije koja nam je pomogla pisati projekt. Također veliku podršku smo imali u Ministarstvu državne imovine jer smo dobili 3 stana na području grada Osijeka. Ta 3 stana ćemo opremiti, prije toga adaptirati, i tu će naša djeca živjeti u procesu osamostaljivanja, što je dakle ogromna pomoć i podrška našim mladima u onom trenutku kada ne znaju kamo će, kada zapravo napune 18 godina, završe srednju školu, imaju još određeni vremenski rok pravo biti kod nas, a ako ostanu u ovom obliku institucije, ne nauče toliko puno koliko ipak nauče kada žive sami. Dakle, to je ogromna pomoć i podrška, stanovi su dodijeljeni nama dok god postoji potreba. Dakle, evo, to je jedan lijep korak u život i našoj djeci. Osim toga, mi imamo svoju kuću koja je stara i derutna na području Čepinskih Martinaca. Kako je vrijeme, tako da zaista trebamo ići k tome da djeca žive u manjim zajednicama, ako već ne mogu živjeti kod udomitelja, posvojitelja, primarno ako ne mogu živjeti u svojim primarnim obiteljima, moramo im osigurati drukčije uvjete da ne žive u velikim objektima, u zgradama u kojima zapravo je teško uz sav naš trud, uz svu najbolju volju i radnika i djece, ipak vi ne možete postići pravu nekakvu obiteljsku atmosferu.
Pa ministar je rekao da je danas preko 120 milijuna kuna, 125 točno milijuna kuna je cijela naša županija, što općine, što gradovi, što mi kao županija, što institucije koje su se prijavljivale na razne natječaje dobile svojim ugovorima, ali ja bih tu izvukao jedan projekat koji smo najavili i sada smo dobili i sredstva 2,7 milijuna kuna za projektnu dokumentaciju. Radi se o revitalizaciji starog Golta, onome što smo najavljivali. Idejno rješenje je gotovo. Projektna dokumentacija će sada započeti sa ovim sredstvima koje smo dobili i u novoj financijskoj perspektivi koja već počinje, kao što je ministar rekao, već o jeseni možemo početi pripremati, raditi naše projekte i prijavljivati ih. Planiramo izrealizirati u potpunosti revitalizaciju starog Golta, naravno nastavno tome i klinički bolnički centar koji smo najavljivali. I danas s ovim potpisivanjem smo krenuli u jednu novu fazu, to je fazu od idejnog rješenja najave do projektiranja. Sljedeća faza će biti naravno izgradnja i tada očekujemo pomoć kroz projekt Slavonija, Baranja i Srijem, kao što je do sada bilo, za realizaciju tih projekata. Danas smo u Osijek donijeli 124 milijuna kuna ugovora, što nacionalnih sredstava za razvoj općina, što regionalnih centara kompetentnosti koji ćemo osnažiti strukovno obrazovanje u Osijeku, što isto tako sredstava iz projekta ITU Osijek. Ukupno s današnjim danom Osječko-baranjska županija preko 5 milijardi kuna uloženih sredstava. Ja čestitam županu Anušiću, među tri je najuspješnija župana u povlačenju europskih sredstava. Sva ova sredstva su unutar projekta Slavonija, Baranja, Srijem, koji je vlada stavila posebno u fokus da 5 slavonskih županija dodatno uložimo sredstva kako bi osigurali ostanak mladih ljudi na tom području. 12,5 milijardi kuna do sad ugovorenih sredstava, 4,5 milijarde kuna isplaćeno. I u budućoj financijskoj perspektivi, kada će biti preko 20 milijardi eura, odnosno cijeli novi hrvatski proračun, nastavit ćemo i proširiti i osnažiti projekt Slavonija, Baranja i Srijem i osigurati dostatna sredstva. Zato smo danas i prenijeli poruku načelnicima, gradonačelnicima i županu da krenu pripremu projekata, da na vrijeme možemo sve provesti. U nadi da aktualna zdravstvena situacija, naravno ona vezana uz koronavirus, neće pomrsiti planove te da će svi ovi projekti i biti realizirani, lijepo vas pozdravljamo na kraju još jednog impulsa razvoja. Doviđenja.